U posljednjem dvoboju 12. kola HT prve lige Hajduk je pred 8015 gledatelja protiv Cibalije tražio smanjenje prednosti Dinama Rijeke. Žoran Kariljo ušao je u ovaj dvoboj bez kapetana Zorana Nižića zbog kartona te Almeide, Futača i Carbonierija zbog ozljeda. Cibalija je izgubila posljednjih 10 utakmica s Hajdukom, a u prvenstvu nisu slavili još od kolovoza. U postavi Vinkovčana nije bilo Filipovića i Rubića zbog kartona te Vojkovića i Ivkića zbog ozljede. Odmah iz prvog pokušaja Hajduk je došao u vodstvo nakon prekršaja na Hamzi. Slobodni udarac izveo je Toma Bašić, izveo ga jako lijepo, prebacio živi zid i zabio za vodstvo Hajduka 1-0. To je prvi izgoditak Bašića ove sezone. Vinkovčani su odmah odgovorili u 11. minuti, ubača iz Grablića, loptu je primirio Dabro i pucao, ali to zaustavlja Stipica. U 12. pokušava Hamza pronaći Ohanzu, ali Brkić izlazi na vrijeme i zaustavlja pokušaj Ohanze. Kasnije je obrana Vinkovca na drugi pokušaj izbacila iz kaznenog prostora. Minutu kasnije, u 13. iznenađuje Cibalija i izjednačao. Hrvoje Plum sa 20 metara opalio je prema golu. Lopta čini se promijenila putanju tijekom leta, prevarila Stipicu i završila u mreži za 1-1. Uslijedilo je nekoliko pokušaja Hajduka. U 17. je Brkić uspio izbaciti loptu ispred Ercega koji je sprintao sa druge strane, a u 18. je pokušava Hamza sa 20 metara, no Brkić je spreman, šalje loptu u korner. Uslijedio je period igre u kojem je Cibalija uspijevala blokirati pokušaje Hajduka, čija lopta nije bila dovoljno brza. Sljedeću prigodu vidjeli smo u 30. minuti. Zgrablić je pronašao Stepčića, ali njegov pokušaj blokira Ismaili. Minutu kasnije prošetao se Hamza i došao do udarca, ali je udarac bio slab, Brkić lako obranio. Sljedeću prigodu čekali smo do 45. minute kada je jedna svijeća koja se dugo spuštala natjerala Stipicu da je ipak sa linije spusti na peterac. Pred sam kraj prvog dijela, nakon ubačaja iz kuta, pokušao je Juranović, ali on puca preko gola. Na početku drugog poluvremena napravio je izmjenu Žan Kariljo, umjesto Pešića ušao je Kožulj i on je u 48. je pokušao dugom loptom. Bašić spušta za Ercega, njegov pokušaj odlazi pored gola. U 55. je probio se po desnoj strani Ohanza, blokirao je njegov ubačaj Ikić, sam je na drugoj stativi loptu čekao Erceg. A onda u 57. Hajduk uspjeva postići izgoditak. Nakon kombinacije na desnoj strani, Erceg povratnom loptom pronalazi Radoševića. On lijevom vrlo precizno zabija za 2-1. U 62. je opasna prijetnja Cibalije, slobodni udarac sa 25 metara izveo Plum, ali je spreman bio Stipica. U 78. po lijevoj strani odlično je prošao Erceg i pronašao samog Saida, ali napadač koji je ušao u 70. umjesto Ohanze pogađa zrak, umjesto gola vrlo loš udarac Saida. Minutu kasnije Said je iznervirao tribine nakon što je odbio predati loptu Ercegu koji je bio u boljoj poziciji i za svega toga Said je uspio izboriti samo korner.
u 83. Nekoliko dobrih dodavanja Vinkovčana. Donijelo je loptu pred Štrkalja, ali Stipica stiže na vrijeme. Da bi u 92. tribine tražile 11 terac nakon što je Hamza pao u kaznenom prostoru nakon kontakta sa Pervanom. Hajduk se ovom pobjedom vratio na treće mjesto i smanjio zaostatak za vodećima. U sljedećem kolu Bijeli kod kuće dočekuju Dinamo. Cibalija je u sljedećem kolu domaćin Slaven Belupu. Teško na polju tražiti protiv Hajduka bodova. Mislim da smo po meni solidno odigrali utakmicu, imali smo nekih prigoda, zaboli smo pogodak, doveli smo Hajduku nervozu i sami ste vidjeli da su i navijači njihovi bili nezadovoljni. Međutim, dva po meni jako, jako lijepa gola su nas koštala bodova. In the second half we do different changes, tactical changes. We put another player more in the middle for create another line the pass. And we scored the second goal, and after I think we have two or three good chances. Continue the game. The game is for us. We have chances and don't score. And the last minutes, it's very important the points for us. And for this, the players have too much responsibility for the last minute. But it's very important these 3 points. And now this is continue.